Srbija imala veliki popust od Europske unije kad je riječ o sankcijama prema Rusiji, no sad je vrijeme da se odluči, smatra vanjsko-politički analitičar Denis Avdagić, koji je bio naš gost u N1 studiju uživo. Mislim da je posve jasno. Ovo se znalo mjesecima. Srbija sad ima pred sobom proces prilagodbe koje će oni napraviti, no to je manji problem. Mi govorimo o energetici s jedne strane, s druge strane govorimo o sankcijama prema Rusima. Što se traži od njih? Oni to mogu ili odbiti sad u ovom trenutku, napraviti, reći ok, mi nećemo biti sankcija, i mislim da je onda posve normalno da se započne razgovor na najvišim razinama, da se pregovori sa Srbijom u tom slučaju zamrznu, kao što je to slučaj i sa Turskom. Turska je u posve jednakom položaju, nije uvela sankcije, niti to od Europske unije može neko tražiti, s obzirom da je njihov put prema članstvu zamrznut. O ovoj temi nastavku razgovaram s Dejanom Jovićem, profesorom na Fakultetu političkih znanosti i članom Foruma za vanjsku politiku. Dobrodošli. Dobar dan. Evo, je li očekivano ovakvo izvješće Europske komisije? Kako vi ocjenjujete? Dakle, spominje se znatan pad u usklađivanju s vanjskom i sigurnosnom politikom, odnosno Srbija je s nekih 65% pala na 42-3% usklađenosti politike s Unijom u zadnjih godinu dana, ponajprije zbog sankcija Rusije, je li? Tako je, to je glavni razlog. Europska unija ima jasnu politiku prema Rusiji. Ta politika je već sada rezultirala sa nekih 8 krugova sankcija i očekuje se naravno od zemalja kandidata također da provode tu istu politiku. Bez obzira na to koliko je realno i koliko će brzo uslijediti samo članstvo za pojedine od tih zemalja. Tako da je tu došlo do jednog prilično velikog raskoraka. Problem je između ostalog i u tome što je uvođenje sankcija Rusiji u Srbiji vrlo nepopularno. Zadnje ispitivanje javnog mnijenja, nedavno predstavljeno, pokazuje da je 81% ljudi protiv toga, a samo 8% za, 12% nije sigurno, 11-12%. Tako da je to vrlo nepopularna mjera. Međutim, bez obzira na to, Srbija ipak u ovim političkim odlukama, kad se radi recimo o glasanju po pojedinim pitanjima u Ujedinjenim narodima ili kad se radi o pitanju nepriznavanja referendumskih rezultata i općenito referenduma ove 4 odvojene teritorije Ukrajine, slijedi europsku politiku, dakle ne ide u direktnu konfrontaciju po svim pitanjima. Također, kad se radi o ovoj opasnosti, dakle da bi sama mogla biti pogođena zbog sankcija Rusiji, najdirektnije po pitanju JANAF-a, odnosno uvoza ruske nafte preko Hrvatske, Srbija je u zadnje 3 dana poduzela određene korake da nađe alternativne dobavljače. Ali to je isto dvojbeno, može li? Jel? Tako da je razgovarala, recimo, ugostila je predsjednika Ujedinjenih Arapskih Emirata, razgovarala je, predsjednik Vučić jučer razgovarao sa državnim sekretarom Blinkenom i također je objavila da ima neke pregovore s Norveškom. Tako da pokušava izbjeći direktan konflikt, ali po pitanju uvođenja sankcija stoji dosta tvrdo da to ne želi. To je danas na zajedničkoj konferenciji za novinare nakon sastanka sa američkim veleposlanikom u Srbiji izjavila i premijerka Brnabić. Istaknula je te deklaracije da su osudili agresiju, da ne priznaju te referendume neovisnosti. No je li to Europi dovoljno? Je li ovo, možemo to tako reći, žuti karton prije onog crvenog koji će značiti zamrzavanje pregovora kao što je to već učinjeno s Turskom? E sad, ja mislim da je to žuti karton i da zamrzavanje pregovora za sada nije na dnevnom redu. I to iz nekoliko razloga. Jedno, o zamrzavanje pregovora bi jako odgovarao onim snagama u samoj Srbiji koji upravo to žele. Dakle, koji ne žele uopće nikakvu Europsku uniju, niti članstvo u Europskoj uniji. Drugo, to bi smetalo jednom broju zemalja članica Europske unije, između ostaloga, pretpostavljam, i Hrvatskoj kao takvoj, zato što Hrvatska ima jedan jedini instrument za povećanje vlastite moći u odnosu na Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i druge zemlje kandidatkinje, a to je proces pridruživanja. Ako proces pridruživanja stane, Hrvatska više nema nikakav instrument kojim bi mogla bilo što uvjetovati u Srbiji ili bilo što postići u odnosu na Srbiju. Tako da ja mislim da zamrzavanje pregovora je protivno interesima Europske unije i nekih zemalja. Tako da na neki način moram reći da sam malo iznenađen kad iz same Hrvatske dolaze takvi prijedlozi. To bi po mom mišljenju bilo protiv hrvatskih interesa.
A kako komentirate ovo što se događalo proteklog tjedna upravo zbog zabrane transporta ruske nafte preko Jadranskog naftovoda koja će umjesto u studenom stupiti na snagu u prosincu, a koja je bila poznata Srbiji još od ljeta. Međutim, cijeli spin je napravljen od Vulina, Brnabić do Vučića, da je to Hrvatska odjednom nametnula svim ostalim članicama, pa su krenule te usporedbe sa politikom NDH, otvoreno prozivana ustaškom politikom, neprijateljskom državom. Zašto, evo, konkretno u ovoj priči o nafti, o sankcijama prema Rusiji, Srbija izlači Hrvatsku kao neku crvenu krpu svoje javnosti? Pa mislim, za to nema opravdanja. Mislim, zašto se to radi? Radi se zbog toga što je Hrvatska u javnom mnijenju Srbije vrlo nepopularna zemlja. Kad se malo pogledaju ispitivanja javnog mnijenja, ona je na ovom popisu pod navodnicima percipiranih neprijatelja Srbije na prvom mjestu, ispred Albanije sada i Albanaca kao takve. Vidite da se poboljšavaju odnosi između Vučića i Rame, poboljšavaju se i odnosi sa Sjevernom Makedonijom, sa Mađarskom, nikad nisu bolji bili. Zapravo, tako se tu radi neki napredak. Srbija čak se na neki način kloni od direktnog udara na Sarajevo ili od kritike Sarajeva. Vidjeli smo da je predsjednik Vučić bio nedavno u Novom Pazaru, dakle to ima jednu unutrašnju političku dimenziju. Kad se radi o odnosima sa Hrvatskom, to izgleda najosjetljivije pitanje trenutno za... Zašto tu nema dobre volje da se poprave odnosi, evo, ako se popravljaju s Albanijom, ako su na neki način neutralni sa Sarajevom? Čini se da se radi samo na pogoršanju. To se dapače navodi ovom izvješću, iako se ne optužuje izravno Srbija, ali se u izvješću Europske komisije navodi, dakle, da su odnosi Srbije s Hrvatskom zategnuti s povremenim političkim preprekama. Tako je. Oni su zategnuti, rekao bih, s obje strane, s tim što, kako, ovako ću vam reći, dakle, to nije samo personalna stvar, dakle, karaktera političkih vođa, nego trenutno Srbija i Hrvatska imaju vrlo različite vanjsko-političke interese i orijentacije i nemaju skoro dodirnih točaka. Tako da bi komotno mogli prešutjeti takva međusobna optuživanja, ali, kažem, vrlo je jeftino dobiti poene u javnom mnijenju, tako da se, recimo, u Srbiji negativno govori o Hrvatskoj, da se cijela europska politika zapravo na neki način prikazuje kao rezultat neke ogromne hrvatske moći koju Hrvatska zapravo nema. Ja znam da bi hrvatski premijer volio doista da Hrvatska upravlja Europskom unijom po pojedinim pitanjima, ali to stvarno nije slučaj. Koliko je srbijanska politika iskreno predana europskim integracijama prema vašem mišljenju, analizi, dojmu? Spomenuli ste ova ispitivanja javnog mnijenja. Raste u Srbiji broj onih koji su protiv članstva Uniji, sad ih je i više od onih koji su za članstvo. Dobro, kod tih ispitivanja javnog mnijenja, ja se ovdje oslanjam samo na znanstvena istraživanja, dakle ona za koje sam siguran da ih rade kolege kojima mogu vjerovati. Dakle, zadnji podaci pokazuju, recimo, na pitanje kad bi sutra bio referendum o članstvu Srbije u Europskoj uniji, kako biste glasali, imamo jednak broj ljudi za koje je sigurno ili vjerojatno da bi glasali za, to je 39%, i koliko ih ima onih koji bi sigurno ili vjerojatno glasali protiv. Znači 39-39, otprilike 22% su ostali ili koji ne znaju ili koji ne bi uopće glasali. Ima čak i više onih koji bi sigurno glasali protiv od onih koji bi sigurno glasali za. Znači 23% bi sigurno bilo protiv, 15% bi sigurno bilo za. Kad se radi o pitanju koliko je za nacionalne interese Srbije važno članstvo u Europskoj uniji, od 7 ponuđenih odgovora da je važno, to je zadnje, 7. Dakle, 46% ljudi je to važno. Recimo, na prvom mjestu im je za nacionalne interese važna sigurnost Srba na Kosovu, odnosno Kosovo i Metohiji, kako se ono naziva u Srbiji, to je za 91%. Onda za dobri odnose s Rusijom 80%, očuvanje Republike Srpske 77%, normalizacija odnosa s Prištinom 73% itd. Dakle, to nije jako visoko na listi prioriteta. Ali ipak 49% ljudi u Srbiji smatra da bi članstvo u Europskoj uniji bilo dobro za Srbiju, dakle, da bi bilo dobro za nacionalne interese. E sad, naravno, kad bi Europska unija, i da je Europska unija do sad pokazivala više volje, rekao bih, i možda, vi znate da sam ja kritičar toga da Europska unija jako okljeva, da je to neka realistična perspektiva, onda ja mislim da bi taj broj se povećao. Ako bi se dogodilo ovo o čemu smo ranije govorili, da Europska unija kaže zamrzavamo sve pregovore, ja mislim da će broj podržavatelja pasti još više. Pitao sam koliko je vlast predana europskim integracijama, jer je vlast ta koja kontrolira većinu medija u Srbiji, sasvim sigurno kontrolira određeni narativ, pa
ima i utjecaj na javno mnijenje. Dakle, kad bi više se promoviralo to članstvo i nekakve europske vrijednosti, možda bi i ova potpora bila veća. Zašto pitam koliko je vlast predana? Jer je osnovni preduvjet, osnovni problem nekakav dogovor Beograda i Prištine, je li sporazum nekakav s Kosovom koji se stalno spominje u ovim izvještajima i potiču s obje strane da ga postignu. Koliko je to realno za očekivati? Mislim, ne treba zaboraviti porijeklo ove vlasti. Porijeklo ove vlasti je u 90. godinama, a ne u 2000. godinama. To je vlast koja je od početka odbacivala sve one tekovine koje su došle sa 5. listopadom, dakle sa promjenom režima, i koja je izrazito kritična prema cijeloj toj deceniji, zapravo od 2000. do 2012. godine, a u mnogim aspektima uspostavlja kontinuitet i rehabilitira srpsku politiku u 90. godinama ili za nju ima izrazito razumijevanje. Tako da ne treba čuditi da bivši radikali i bivši socijalisti, bez obzira što bili sada, su skeptični prema Zapadu, prema Europskoj uniji, da stalno koriste taj argument, zapravo kojega je kasnije, vidimo, i Putin često koristio, a to je da je Zapad bio neprijateljski orijentiran prema Srbiji, između ostalog da je bombardirao i oduzeo je teritorij protivno međunarodnom pravu i bez suglasnosti Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda. Ti argumenti su svakodnevni i teško vjerovati da ih vlast ne dijeli. Meni se čini da su oni zapravo dio, bitni dio vanjsko-političkog identiteta vlasti. Vlast u Srbiji trenutno ostaje vjerna, međutim, dvijema velikim idejama koje je naslijedila od Borisa Tadića i Vojislava Koštunice, to su vojna neutralnost i takozvana politika četiri stuba, odnosno jednako bliski i jednako dalekih odnosa prema Europskoj uniji, kao što su prema SAD-u, Kini i Rusiji. Naravno, biti prijatelj Rusiji ili čak i biti neutralan prema Rusiji danas je nepopularno i mnogo manje moguće i mnogo rizičnije za samu Srbiju ili bilo koju drugu zemlju koja bi to poduzela nego što je bilo ranije. Mi smo nedavno vidjeli u Općoj skupštini Ujedinjenih naroda da je Rusija uspjela dobiti 12 zemalja koje je podržavaju. To je dakle izrazita manjina. Da. Tako da Srbija zapravo neće nikada reći mi ne želimo na Zapad i nećemo biti članovi Europske unije, ali će uvijek dodati ali, da to mora biti pod određenim uvjetima i ne na način koji bi bio za Srbiju neprihvatljiv. Za Srbiju je, kao što vidimo, apsolutno neprihvatljivo priznanje Kosova u bilo kojoj formi kao nezavisne države. Da. Dobro, do ulaska u Uniju sigurno će proći najmanje još jedno desetljeće, ali to ostaje visiti kao neki uvjet svih uvjeta. Upitno je može li Srbija ući u Uniju, a da ne prizna Kosovo? To je pitanje za Europsku uniju, zato što u Europskoj uniji ima zemalja koje ne priznaju Kosovo. Ima, da. Još uvijek ima pet. Ali Cipar je jedina zemlja koja nije unutar svih svojih granica, je li, pod kontrolom, ali nitko ne priznaje sjeverni Cipar. I tako je, ali s druge strane, naravno, mi imamo zemlje koje iz svojih razloga ili iz svojih uvjerenja ne priznaju Kosovo. Tako da, sa pozicije srpskih vlasti, pitanje je, ok, dobro, zašto bismo mi priznali Kosovo prije Španjolske? Naravno, ali kažem, to je sad pitanje za iduće desetljeće. Još samo jedno kratko pitanje o Srbiji. Očekujete li nakon ovakvog izvješća da bi moglo doći do promjene politike prema Rusiji, možda i uvođenja barem nekih blažih sankcija od strane Srbije? Meni izgleda da Srbija pokušava naći alternativu, prije svega za ova bitna pitanja gdje može naći alternativu. To su energetska pitanja, već sam ranije rekao. Dakle, taj iznenadni posjet čelnika Ujedinjenih Arapskih Emirata u Beogradu prije nego što je išao u Rusiju, dakle dan nakon toga se sreo s Putinom, je sigurno jedan znak da oni pokušavaju nešto naći. Tako da ova politika koju je istakao premijer Plenković, a to je sva nafta može osim ruske preko JANAF-a, mogla bi uroditi tome da uskoro imamo doista neku drugu naftu koja ide prema Srbiji koja nije ruska. Srbija je planirala sagraditi svoje dodatne naftovode, dakle sa Mađarskom i onda kasnije čak spomenuta Sjeverna Makedonija pa do Drača u Albaniji, ali to će sve trajati neko vrijeme. Kad se radi o ovim fundamentalnim pitanjima, dakle suglasnost i važnost koju Rusija ima za Srbiju po pitanju Kosova, ja mislim da će tu ostati čvrsta savezništva sve dok Rusija bude gledala na Srbiju kao na potencijalnog saveznika, dok se Rusija ne iznervira i ne kaže previše ste se približili Zapadu. U izvještaju se spominje i Bosna i Hercegovina redovno, dakle godišnje izvješće, iako nije kandidat, i sad se obećava kandidatski status Bosni i Hercegovini pod uvjetom da ispuni neke reforme. Ali taj uvjet je postojao već i prije. Mislite li da bi mogla BiH sad ubrzano postati kandidat s obzirom da su Ukrajina i Moldavija postale, spominjalo se, kad prođu izbori da bi mogla dobiti taj status? Ja mislim da bi mogla, ja mislim da je to pravedno i dobro. To bi trebalo da biti neki znak ohrabrenja za samu Bosnu i Hercegovinu. Mi smo vidjeli i Kristijana Šmita koji je rekao
reforme koje ja želim ovdje, koje unose više građanskog principa nego ovog etnonacionalističkog, bi trebale voditi bržim uključenjem u Europsku uniju. Ne očekujem da će to biti brz proces. Za razliku od ulaska u NATO, članstvo Europske unije ne dijeli Bosnu i Hercegovinu u unutrašnjem smislu, premda je teško vidjeti opet sa sankcijama Dodiku i sa tom politikom bliskosti Putinu kako će to sve skupa funkcionirati, ali mislim da je to ipak neki dobar znak za Bosnu i Hercegovinu i potvrda da bez obzira na sve ove komplikacije i probleme koje imamo sa brojanjem glasova u Republici Srpskoj sada, da ipak Europska unija na neki način priznaje da je Bosna i Hercegovina barem bazično funkcionirajuća država. Treba se najprije formirati nova vlast u Bosni i Hercegovini, a prije toga prebrojati ponovno glasove, jer broje se ne samo u Republici Srpskoj, evo jučer odluka da se broje u Federaciji ponovno. To čekamo i u Bugarskoj da bismo vidjeli šta je sa Sjevernom Makedonijom, jer tamo nikako ti izbori da završe sa bilo čim. U krajnjoj liniji čekamo i u Srbiji, koja je imala potpuno jasno završene izbore, a još uvijek nema vladu, iako prošlo 6 mjeseci. Da, ističe rok, kraj mjeseca. U tehničkom mandatu, nevjerojatno. Hvala najljepše, profesor Jović, na dolasku u analizi. Molim.